sudjelovala i kancelarka Savezne Republike Njemačke Angela Merkel. Slijede izjave predsjednika Republike Hrvatske Ive Josipovića i kancelarke Savezne Republike Njemačke Angele Merkel, a zatim slijede po dva pitanja. Prvo će nam se obratiti predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović. Poštovana gospođo kancelarko Merkel, gospođe i gospodo, evo danas smo imali sastanak predsjednika država u regiji s namjerom da raspravimo važna politička pitanja, posebice pitanja jedinstva Europe i pripadnosti jugoistoka Europe Europskoj uniji, da raspravimo pitanja infrastrukture i energetike kao ključnih pitanja razvoja cijele regije. Kao prvo, valja reći kako su raspravu obilježila najvažnija načela Europske unije, to su želje za mirom, stabilnošću, sigurnošću, solidarnošću, gospodarskim razvojem i blagostanjem. Želja svih je da cijeli jugoistok Europe jednoga dana bude u Europskoj uniji, naravno onda kada za to budu ispunjeni uvjeti. Kao prvo, valja isto tako reći kako je u raspravi važna vrijednost Europske unije, solidarnost, došla do izražaja, jer su svi istakli solidarnost koja je pokazana u poplavama, prilikom poplava koji su tako teško pogodile Bosnu i Hercegovinu, Srbiju i Hrvatsku. Podržali smo Donorsku konferenciju i nadamo se da će ona biti uspješna. Nadalje, bilo je riječi o jačanju regionalne suradnje i suradnje, institucionalne suradnje Europske unije sa zemljama u regiji. Pozdravljamo jačanje suradnje i smatramo da je to dio i gospodarske i političke konsolidacije. Hrvatska i Slovenija, posebice zahvaljujem predsjedniku Pahoru na doprinosu u organizaciji i realizaciji ove konferencije, biti će snažni glasnogovornici evropskog puta zemalja u regiji. Pozdravili smo i sve pozitivne procese koji su se dogodili, pri tome mislim na napredak u pregovorima Beograda i Prištine, mislim na različite uspjehe koji su ostvareni na području gospodarstva, na području demokratskog jačanja svih zemalja u regiji. Ali konačno istakli smo i to da trebamo još više hrabrosti i političke volje da se taj evropski duh koji je vidljiv i koji jača ne izgubi. Istakli smo i potrebu reformi, unutarnjih reformi u svakoj pojedinoj državi. Naravno, za reforme su odgovorne prije svega sve države, svaka posebno, ali smo mi tu, prijatelji iz Europske unije i susjedstva, da pomognemo. Unutarnje reforme su isto tako i pretpostavka političkih reformi i pomirbi u regiji. Bez pomirbe nema gospodarskog i političkog napretka. Posebno smo govorili o mladima. Mladi su oni koje je gospodarska kriza najviše pogodila. Istakli smo potrebu snažne reforme obrazovnih sustava, otvaranja novih radnih mjesta, mobilnosti i jačanju svih onih funkcija države koje mladima otvaraju perspektivu. Konstatirali smo i vrlo loše stanje infrastrukture i upravo zato posebno smo govorili o prometnoj i energetskoj infrastrukturi. Govorili smo o nekim ključnim projektima, mi smo u Hrvatskoj vitalno za njih zainteresirani, to je i naš interes, a interes naravno i cijele regije. Bilo je riječi o željezničkom pravcu Minhen-Istanbul preko Ljubljane, Zagreba i Beograda. Nadalje, bilo je riječi o Jadransko-Jonskom autoputu, IAP-u, TAP-u i općenito o suglasju naših energetskih politika u okviru energetske politike Europske unije. Konačno, podržali smo i sva ona nastojanja, posebice one gospođe Merkel, da okupi premijere, naše premijere, koji bi trebali posebno i konkretno razgovarati o provedbi energetskih, infrastrukturnih i drugih projekata. Isto tako, zainteresirani smo i predlažemo da Europsko vijeće organizira sastanak na vrhu EU Zapadni Balkan kako bi se ocijenila postignuća, obveze, prilike i planovi za punu integraciju regije u Europskoj uniji. Još jednom, evo, koristim priliku da zahvalim svima koji su sudjelovali na ovoj konferenciji, da zahvalim vama medijima na zaista impresivnom interesu
I posebno još jednom zahvaljujem gospođi kancelarki Merkel što je i svojim raspravama i političkim stavovima i konačno dolaskom ovdje potvrdila privrženost politici proširenja Evropske unije, a dodao bih i jasno pokazala da je prijateljstvo Hrvatske i Njemačke neupitno. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče Josipoviću, dame i gospodo, jako mi je drago što sam danas ovdje prisutna i što sam mogla sudjelovati na nastavku Brdo-Brioni procesa i poziv Njemačke ocjenjuju mi kao čast nama i kao znak da smo jako tijesno povezani i da ćemo i zajedno raditi na budućnosti ove regije. Htjela bih na početku još jedan put podsjetiti žrtve poplava. Ljudi su prošli teške stanja i prolaze ih još uvijek, ali želim to isto istaknuti kao znak za suradnju u ovoj regiji, da su postojali mnogi ljudi koji su pomagali neovisno o tome koje etičke narodnosti i pripadnosti, i tako je Njemačka pokušala dati svoj doprinos tome. Proces koji se ovdje danas u ovom stvarno impresivnom Dubrovniku održava, a to je, dakle, cilj je da se razgovara o zajedničkim regionalnim programima i projektima i u diskusiji smo isto istaknuli da se prije svega potrebne su inicijative samih zemalja regije, a onda naravno i mi stojimo na raspolaganju da pružimo podršku i pomoć. A naša podrška će se izraziti prije svega u tome da kažemo da sve države koje su ovdje okupljene imaju svoju perspektivu ulaska u članstva u Evropskoj uniji, tako da će ti procesi jednog dana završiti tako da će postati punopravne članice Evropske unije, da to nisu samo prazne riječi, dokazuju i Hrvatska i Slovenija koje su već članice Evropske unije, a druge zemlje su u raznim fazama. Naravno da taj proces ovisi o tome koji su preduvjeti stvoreni u pojedinim zemljama, a tu sam danas u ovoj našoj raspravi osjetila želju i hrabrost svih da žele prevladati postojeće probleme. Ali isto tako što dobro razumijem je istaknuto kod svih da i gospodarska i politički aspekt zapravo da su tijesno povezani i to razumijem i to je točno i zbog toga je bitno da nismo razgovarali samo o političkim projektima i aspektima nego i vrlo važnim infrastrukturnim i ekonomskim projektima koje je već spomenuo i predsjednik Josipović. Razgovarali smo dakle o projektima iz područja energetike, zato je bio i povjerenik Europske komisije za energetiku, gospodin Oettinger prisutan, ali i o drugim projektima. Isto tako postoje da još jedan put istaknem, postoje i proračunska razdoblja Europske unije i to je za razdoblje, sljedeće razdoblje na raspolaganju stoji 11,7 milijardi eura i tu je dakle bitno i iz toga se mogu crpiti sredstva za te projekte, ali je jako bitno da zemlje istaknu koji su projekti od prioriteta i tu se vidjela velika suglasnost i suglasje. A to isto mogu na sastanku 28. kolovoza kada dođu premijeri, možemo dakle konkretno razgovarati o tim projektima, kako možemo prevladati probleme, prepreke koje postoje i da ti projekti stvarno se realiziraju, jer ljudi ne žive od obećanja, nego od toga što se stvarno i napravi. A pogotovo kad gledamo mlade u ovoj regiji, bitno da se mladima da perspektiva. Razgovarali smo i o vanjsko-političkim temama, pogotovo konfliktu u Ukrajini, o sukobima u Ukrajini. Tu bih htjela još jedan put istaknuti da taj proces približavanja znači isto da se treba pokušati zauzeti zajednički stav i po pitanjima vanjske i sigurnosne politike. I o tome smo također razgovarali. Htjela bih se još jedan put zahvaliti na pozivu. Meni je bilo jako bitno da jedan put osobno doživim taj proces rasprave i dopustite mi jednu napomenu koja je indirektno povezana sa ovim sastankom, a to je htjela bih začestitati gospodinu Junckeru koji je sa
jasnim rezultatom izabran ove od strane Evropskog parlamenta kao predsjednik komisije i to je ovaj dobar znak i to će nam omogućiti da nastavimo vrlo brzo opet rad sa komisijom. Pitanje od gospodina Andreasa Ringela iz Reutersa. Imam pitanje i za predsjednika i za kancelarku. Pomenuli ste ime Juncker. Koliko će trebati zapravo komisiji da može opet funkcionirati, nastaviti sa radom i da pokrenu nastavak zapravo tog postupka približavanja i da li bi vaše zemlje bile spremne imenovati povjerenicu, jer su već tu izražene kritike. Ja bih samo tu htjela reći, naša nominacija za Njemačku, naš kandidat je jasan, ali on je muškarac, ali mislim to je zato kancelarka Hrvatska žena i mislim da smo stvorili sve preduvjete da što se tiče promjene kadra i povjerenika, da to može ići bez problema i da možemo u Evropskom parlamentu i glasati o članovima komisije. Postoji kontinuitet politike, politika otvorenih vrata i promicanja važnih infrastrukturnih projekata je konstanta i zato mislim da će nova komisija vrlo brzo nastaviti i unaprijediti onu politiku koja se i do sada vodila u Evropskoj uniji. Morana Kasapović, HTV. Pitanje za saveznu kancelarku, gospođu Merkel. Gospođo Merkel, kako ocjenjujete odnose Hrvatske i Njemačke godinu dana nakon ulaska Hrvatske u Evropsku uniju i tu prvu godinu hrvatskog članstva? I sami ste napomenuli u svom uvodnom izlaganju kako sve konflikte treba riješiti prije ulaska, a znamo da su ti odnosi zbog slučaja Perković ipak bili malo na kušnji. Hvala. Jo. Ali mi smo na dobrom putu i ja sam uvjerena da njemačko-hrvatski odnosi da su tradicionalni u ovoj godini jako dobri, tjesni, prijateljski i ne samo preko političkih institucija, već i preko ljudi kad gledate. Jer kad prođete kroz Dubrovnik, vidjet ćete koliko ljudi dolazi upoznati Hrvatsku, posebice tijekom ljeta. Hrvatska sigurno isto trenutno ne prolazi jednostavno razdoblje što se tiče ekonomije. Tu ćemo isto pokušati pomoći, ali inače mogu samo reći stvarno izvanredni, jako dobri, topli odnosi. Gospodine predsjedniče, poštovana kancelarka, gospođa kancelarka je govorila malo prije o nezadovoljstvu s Njemačkom, jer je Njemačka je tako stroga u postupku približavanja Evropskoj uniji. Što bi bila vaša zamolba vezano za veću velikodušnost Njemačke u postupku približavanja, a pitanje isto za gospođu kancelarku vezano za konferenciju za samit sutra za pitanje Ukrajine, što bi Njemačka bila spremna olakšati koje zahtjeve. Putu, ne samo Njemačka, nego i druge zemlje su inzistirale na visokim kriterijima koje trebamo ispuniti da bismo postali članica Evropske unije i čini mi se da je to bilo dobro za nas. Mi smo tijekom pregovora postali bolje društvo. Bez obzira na ekonomske probleme koje imamo, mislim da je vidljiva razlika Hrvatske danas od one pred desetak godina. Prema tome, kada je riječ o kriterijima za ispunjavanje uvjeta za članstvo, podržavamo te visoke standarde, ali smo isto tako tu da zajedno s Njemačkom i sa drugim zainteresiranim zemljama pomognemo susjedima da te visoke standarde što prije prihvate. Kada je riječ o nekim drugim problemima, pa i odnosu prema Ukrajini i Rusiji, tu smo isto tako za jedan balansirani pristup. Znamo što je međunarodno pravo, što su načela međunarodnog prava, što su interesi Europe i tu smo da zajedno radimo da se to ostvari. Iz
Zadnje pitanje, Katja Horvat, pop TV. Ako dopuštate, htjela bih samo odgovoriti na pitanje koje je meni postavljeno. I mislim da je jasno, Njemačka gleda, kao što je gospodin predsjednik to rekao, gleda da li su određena običanja, kriteriji ispunjeni, ali s druge strane smo uvijek spremni pomoći, a ne samo ocjenjivati kako je nešto napravljeno, nego kako se to i može postići u obostranom interesu. Kao drugo, sutra ćemo razgovarati o Ukrajini, to smo i predsjedniku Porošenku na posljednjem sastanku Vijeća Europe obećali, ali ne bih htjela sada razgovarati o rezultatima toga, jer nismo razgovarali još sa svim državama članicama. Mislim da prvo bitno da mi prvo međusobno razgovaramo, pa vas onda obavijestimo o rezultatima. Što se tiče Srbije, vi ste dakle puno pažnje, naglaska stavili na dijalog i da li mislite da Srbija može zapravo prevladati, ispuniti sve kriterije, i što se tiče Makedonije, mislite li da mogu ove paralelni procesi ići, a što se tiče Slovenije, kako komentirate posljednje izbore u Sloveniji u nedjelju i komentar Janeza Janšera i njegove stranke da su izbori bili nezakoniti? Ne bih se sada htjela miješati u slovensku diskusiju što se tiče Srbije i Kosova. Tu je kao prvo jasno da smo postigli veliki napredak, ali da još nismo došli do kraja tog procesa. To znači, pregovori sa Srbijom se vode uvijek u očekivanju da se taj dobar proces između Srbije i Kosova i nastavi. A ja sam govorila već o tome da je već i danas win-win situacija postignuta, da obje strane imaju veće prednosti, veće koristi nego ostatke od tih kompromisa na koje su pristali, i tim putem trebamo ići i dalje. Predsjednika Pahora, kao suorganizatora ovog skupa, da zahvalim svima koji su sudjelovali, posebno našoj gošći kancelarki Merkel, čije je sudjelovanje na ovom skupu Brdo Brijuni procesa bilo dragocjeno. Hvala vam lijepo.